Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici ovoga tjedna. Iako smo najavili gospodina Zdravka Mamića u našoj zadnjoj emisiji, u dogovoru s njim, a zbog dramatičnih događaja sinoć na Prisavlju, odlučili smo u emisiji promijeniti u zadnji čas temu i gospodin Mamić će biti gost u jednoj od sljedećih emisija. Osim toga, i rukomet je nešto kasnije, pa onda da ne miješamo sad nogomet, rukomet i tako dalje, tako dalje. Nažalost, eto, dramatični događaj na Prisavlju gdje je jučer u 19 sati bila presica braniteljskih organizacija zajedno sa udovicama Domovinskog rata zbog puštanja sramotnog filma Ministarstvo ljubavi na drugom programu Hrvatske televizije. Diktirala nam je ovu temu kao i dramatični porast četničkog ekstremizma u Hrvatskoj, slobodno ću tako reći, jer tako je to rekla i SOA u Hrvatskoj. Zbog toga pozdravljam nakon dugo vremena izuzetnog gosta, vrlo zanimljivog gosta, s nama u studiju Bujice gospodin Marko Lukić, general, prvi zapovjednik antiterorističke jedinice Lučko, inače menadžer uprave Visoke škole za međunarodne odnose i diplomaciju u Zagrebu. Generale Lukiću, dobro vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i pozdrav svim vašim gledateljima kao i istinskim hrvatskim domoljubima, gdje god bili. Idemo sad odmah na naš uvodni prilog sa hrvatskim braniteljima i ratnim udovicama. Kod glavne porte Hrvatske radiotelevizije bila je naša Mateja Jozeljić uz napomenu da eto druge televizije, naravno iz ne znam kakve solidarnosti sa nazovi Hrvatskom radiotelevizijom, nisu baš se pretrgle u izvještavanju o ovom slučaju. Sramotni film Pave Marinkovića Ministarstvo ljubavi u četvrtak navečer ipak je pušten u kasnom večernjem terminu iza 23 sata na drugom programu Hrvatske televizije. Ovo je sramotan jedan projekt Hrvatske televizije, puštanje jednog ovakvog filma, omalovažavanje žena, naših poginulih branitelja, žena koji su isto heroji kao i njihovi muževi. To su žene koji su odgojile svoju djecu bez drugog roditelja, koji su sami podizali svoju djecu, a ovo nije samo vrijeđanje tih hrabrih žena, ovo je vrijeđanje cijelog Domovinskog rata i stavljanje utega i djeci poginulih branitelja da se njihove majke koji su ih jedino odgajale, jer su im očevi poginuli, prikazuju na jedan ovakav negativan način. Emitiranjem nakaradnog uratka Hrvatske ratne udovice su teško ponižene, braniteljska populacija je ogorčena, a nacija u šoku. Stojimo zaštiti najranjivije populacije iz Domovinskog rata, to su udovica hrvatskih ratnih vojnih invalida. I sve što je potrebno učinit ćemo da se ova sramota makne od ovoga filma i da zaustavimo konačno blaćenje sa strane institucija koje bi trebali štititi i promicati Domovinski rat. Nakon što su doznali da će takozvana komedija ipak biti puštena, braniteljske udruge u znak potpore ratnim udovicama i njihovoj djeci sazvale su za 19 sati ispred glavne porte HRT-a izvanrednu preskonferenciju. I ja vam kažem da ja od ovoga odustati neću. Mi imamo mišljenja struke koliko je ovo pogubno za sve nas udovice, našu djecu, pa i hrvatske branitelje, invalide, ovakvo izrugivanje na hrvatskoj javnoj televiziji koju mi svi plaćamo i vi iz vas, iz vaših džepova, ovakva ponižavanja, imamo mišljenje struke da se ponovo viktimizira žrtva, da se ponovo traume, da nam se ponovo rade traume, da bi što prije, nažalost, svi poumirali. A moram vam reći jednu tužnu vijest. Danas smo dobili ponovno jednu udovicu jer je umro jedan hrvatski 100%-ni ratni vojni invalid. Heroj Domovinskog rata. Svaki dan umire 10 branitelja i naš broj udovica se stalno povećava, a oni su u stanju na takav način nas blatiti i omalovažavati. Na Prisavlju su se spontano okupili i građani, a među udovicama hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata bila je i Kata Zadro, vukovarska heroina, supruga generala Blage Zadre. Ni njezin život kao ni životi drugih ratnih udovica nije nikakva komedija. Došla sam podržati moje udovice
kao što sam i ja i žao mi je što se to događa. Da nije bilo naših ljudi, ne bi ni oni sjedili na televiziji. Zbog teške uvrede koje je emitiranje Marinkovićeva filma nanešena suprugama i djeci poginulih branitelja, naši veterani najavljuju konkretne akcije protiv HRT-a i političara odgovornih za ovu sramotu. Vjerujte da ćemo u narednom vremenu naći jedan dobar odgovor. Podsjetimo, film Ministarstvo ljubavi u kojem se na bezočan i besprizoran način vrijeđaju udovice hrvatskih branitelja i njihove obitelji, producirala je Hrvatska radiotelevizija, a sufinancirao HAVC, u čijem je vodstvu tada bila i sadašnja ministrica kulture Nina Obuljen. Pavo Marinković za svoj uradak dobio je više od 800.000 eura. Mi nismo za cenzure, međutim smo protiv bilo kakvog vređanja. Činjenica je da se svojim filmom vrijeđaju dostojanstvo i čast hrvatskih branitelja, ne samo udovica. TV premijera spornog filma u Hrvatskoj otkazana je prije tjedan dana, kada je HTV u 21 na drugom pustio Glembajeve. To se dogodilo nakon što su udovice prosvjedovale kod Renata Kunića, koji im je obećao da će se tijekom mjesec dana provesti javna i stručna rasprava. Vidite i sami da je nakaradno njih kad primjenjaju termine, pa će biti ovoliko sati, bit će ovaj dan i ovaj. Znači to znači da ipak odgovorni ljudi na ovoj televiziji znaju da nisu u pravu, da krše nekoliko zakona, ali njima je valjda draže ismijavati udovice hrvatskih branitelja. U međuvremenu je glavni ravnatelj Hrvatske radiotelevizije Kazimir Bačić zbrisao na bolovanje, no odjednom je ozdravio. Pojavio se na Prisavlju i naložio da film mora ići. Dan uoči emitiranja ratne udovice i predstavnici najutjecajnijih braniteljskih udruga bili su kod ministra Tome Medveda, koji im je dao potporu. Bruno Kovačević obećao je da film neće biti prikazan i da će se HRT od njega ograditi priopćenjem. Žalosno je da su određeni ljudi sa Hrvatske radiotelevizije lagali i omalovažavali naše udovice. Unatoč svemu, nakaradna komedija ipak je emitirana, zahvaljujući intervenciji iz najviših političkih krugova. Generale Lukiću, kako vi komentirate ovu zaista neviđenu sramotu? 800.000 eura novaca svih nas koji plaćamo porez za nazovi komediju u kojoj se na najprizemniji, seksistički i odvratan način vrijeđaju žene koje se ni u jednoj drugoj državi svijeta nikada ni u jednom filmu nisu ovako izvrijeđali kao sinoć na drugom programu Hrvatske televizije. Doduše, mijenjali su termine. Prvo je trebao ići film prije tjedan dana, u 9 sati, pa onda u 9, pa da neće ići, pa su ga maknuli u 23.20. Kakav je vaš komentar, evo, svega ovoga što se događa? Pa, Jutel je ideološki još ostao u HRT-u. Dakle, te strukture pod kontrolom jugoslovenskog KOS-a i UDBA-e imaju za cilj obezvrijediti hrvatsku pobjedu, poniziti hrvatske branitelje, a osramotiti hrvatske udovice. To je koncept specijalnog rata kako na najgori način poniziti hrvatski narod u vlastitoj zemlji. I to provodi javna televizija financirana iz državnog proračuna, za koju i hrvatski branitelji između ostalog odvajaju novce, i potvrđuje samo ono što sam prije 6 godina javno rekao. Postoji tajna zločinačka organizacija u institucijama Hrvatske države koja uništava i državu i narod. Stojim javno ovdje pred ovom cijenjenom televizijom, potvrđujem to i ovaj koncept sramoćenja hrvatskih udovica je samo potvrda da se to provodi jedan perfidan oblik specijalnog rata kroz koji se mora znači poniziti hrvatski narod. To je sramotno. Tko su sudionici te tajne zločinačke organizacije? Tko su njezini akteri? Gledajte, ja mislim da mi imamo ozbiljan obavještajno-sigurnosni sustav koji bi to napokon trebao razobličiti, ali da se ta jedna provedba specijalnog rata protiv hrvatskog naroda nažalost provodi kroz hrvatske institucije, to je neupitno. Pa jesmo li sad spomenuli da je Ministarstvo kulture financiralo taj, znači, film? Ko sjedi tamo? Ko odgovara za, znači, te odluke? Da li postoji u drugim institucijama sustav koji bi trebao spriječiti takve, znači, takvo odvajanje novaca ili 800.000 eura
odvojiti za tako nešto, to je potvrda da netko drugi kontrolira financijsko i institucionalni sustav Republike Hrvatske, a ne hrvatski narod. Prema tome, interesantno je... ne želim pojedinačno reći, radi se to o jednoj osobi, ali se radi očito o jednoj organizaciji dobro umreženoj, uvezanoj kroz jedan opasan, perfidan oblik, znači poniženja hrvatskog naroda kroz vlastite institucije. Zanimljivo. Nije to samo televizija, postoji tu i administrativno-birokratski aparat na drugim razinama, postoji korupcija u sustavu da se ponizi hrvatski narod, da se prikaže kako je on, znači, nesposoban upravljati vlastitom državom, a onda se traže krivci u nekim ljudima koji možda objektivno i nisu krivi za nešto za što ih se želi optužiti. Interesantno je da evo ministar Medved primio i ratne udovice i predstavnike najsnažnijih, najbolje organiziranih braniteljskih udruga. Navodno je uputio i pismo Hrvatskoj radioteleviziji, razgovarao sa Brunom Kovačevićem. Dan ranije je bila riječ o tome da film neće ići. Pa su onda obmanjivali ratne udovice, rekli su na sam dan prikazivanja filma da neće ići, da bi na kraju ipak donijeli odluku da ide u kasnom terminu. Kako je moguće da eto ministar Medved traži od Hrvatske radiotelevizije da film ne ide, s obzirom da se on savjetovao sa stručnjacima, psihijatrima, drugim stručnjacima koji su procijenili da bi taj film mogao iznimno loše utjecati na djecu poginulih hrvatskih branitelja, na gospođe, udovice. I onda se dogodi vjerojatno intervencija iz Ministarstva kulture od strane gospođe Obuljen i dogodi se ipak njegovo emitiranje. Pa ministar Tomo Medved je ratnik, čovjek koji suosjeća sve ono što je osobno proživio, što su proživili njegovi suborci i što proživljavaju supruge, jer se kao odgovoran ministar u Vladi Republike Hrvatske, koji se suočava sa tisućama dnevnih problema borbe za sačuvanje dostojanstva hrvatskih obitelji, branitelja i udovica, dakle, kao odgovoran čovjek upustio se u to da pokuša uvjeriti drugu stranu da se radi ogromna šteta, dakle, ženama koje su i onako, znači, ne samo povrijeđene, ne samo na određen način ranjene sa tragedijom kojom se dogodila, nego svakodnevno izložene jednom poniženju administracije, birokracije, odajući od šaltera do šaltera, dokazujući što su zapravo one. Ali je još veća, dakle, bol i šteta djeci hrvatskih poginulih branitelja koji žive sa svojim majkama, koje su, kao što je general Mijo Jelić rekao, znači, žrtvale svoje vrijeme, žrtvale svoj život, dakle, da podignu tu djecu u okolnostima okrutnim, danas da je teško kad postoji zajednička obitelj i supruga i žene, da dignu djecu na pravi način. Dakle, sve to pokazuje da su neki centri moći koji odlučuju u Hrvatskoj radioteleviziji jači od Tome Medveda i od možda ove vlade. Pa iz sjene oni koji povlače konce sa namjerom da diskreditiraju i hrvatsku, znači, ženu i udovicu i branitelja i domovinski rat, očito imaju jaču snagu nego mi svi zajedno. Generale Lukiću, ono što je jako zanimljivo, jučer smo, evo, vidio sam i vas, svi, mnogi, dakle, bilo je 5000 ljudi, bili smo na posljednjem ispraćaju istinskog hrvatskog heroja, zadnjeg ranjenog hrvatskog branitelja u domovinskom ratu, našeg dragog prijatelja Marijana Bišćana. Čovjek je, čini mi se, 9 puta odlikovan najvišim državnim odličima. Zadnji puta ga je odlikovala hrvatska predsjednica gospođa Grabar Kitarović prošle godine. Tamo smo vidjeli i generala Gotovinu i sve ostale generale, dakle cijeli generalski zbor. Vidjeli smo, bio je i gradonačelnik Bandić, bio je i izaslanik predsjednice Deur. Bilo je zapravo pa gotovo 5000 ljudi, invalidi, teški, svi. Nikoga osim kamere Bujice tamo nije bilo i ja, evo, dragi gledatelji, mogu reći da ćemo mi pustiti izvještaj sa posljednjeg ispraćaja Marijana Bišćana, koje je redovito gledao i našu emisiju.
u ponedjeljak. Nismo htjeli miješati sada s ovim teškim temama i mučnim njegov ispraćaj, jer to treba izgledati dostojanstveno, pa ćemo pustiti to u ponedjeljak. Znači, tamo nije bilo HTV-a, dakle, isti dan, jedan od najvećih heroja Domovinskog rata, koji je pod zapovjedništvom Gotovine teško ranjen kod Banja Luke, kod Male Manjače, čini mi se, za njega na HTV-u nije bilo ni sekunde vremena, ali je bilo 2 sata vremena za film poniženje, u kojem se vrijeđaju ovo udovice branitelja, a sad je njegova gospođa udovica. Da. To samo potvrđuje ovo sve što navodim, da onima koji odlučuju o politici HRT-a nije u interesu, znači, sačuvati dostojanstvo Domovinskog rata i branitelja, kao i djece i supruga poginulih branitelja, nego sudjelovati u konceptu obezvređivanja istine o Domovinskom ratu i nanošenja ljage na sve ovo što se događa. Možda je radi javnosti bitno reći, naša je najmanja, ajmo reći, obaveza bila juče pojaviti se na ispraćaju istinskog heroja Domovinskog rata, a sramota oni koji nisu došli, znači, ovjekovječiti to, da to ostane u povijesti. Ako Hrvatska radiotelevizija nije našla za shodno da to prikaže u nekoliko minuta i taj ispraćaj označi kao ispraćaj još jednog istinskog heroja, onda je to potvrda i pokazatelj da netko drugi vodi politiku mimo nacionalnih hrvatskih interesa i sisa novce iz hrvatskog proračuna za nečije tuđe potrebe. Marijan Bišćan je ranjen blizu Banja Luke, ali da ne bi bilo da je hrvatska vojska sudjelovala u agresiji na Bosnu i Hercegovinu, to je temelju sporazuma, jasno. Tako je potpisanog u Splitu, o izvođenju zajedničke operacije, znači oslobađanja tog prostora. To je Rojs govorio. Tako, jučer je Rojs imao jedan fantastičan govor u ime Hrvatskog generalskog zbora i svaka čast. Da, nažalost, eto, žao mi je da ta operacija prema Banja Luci nije i završila u Banja Luci, ali to je sad druga tema. Gospodine Lukiću, zanimljivo je ovo kad se prati. Prvo su krenuli na Hercegovce, koje su, kad je Mesić preuzeo vlast, proglasili lopovima, izbacili iz Ministarstva obrane. Zato nam MORH je izgledao godinama kao što je izgledao. Nakon toga su obračunali s našim iseljenicima kojima nisu uskratili... Odsekli sve. Uskratili im pravo u dovoljnoj mjeri zastupnika u Hrvatskom državnom saboru. Pa su krenuli na generale, pa su krenuli na sve ostale hrvatske branitelje. Završni udarac je bio na 100% ratne vojne invalide, pa su bili prosvjedi u Savskoj. I sada za kraj ono najdegutantnije udaraju na udovice. Što vi kažete o toj kronologiji? Koncepcija djelovanja, znači, tog oblika specijalnog rata ili provodbe memoranduma 2 ima za cilj uneti pomutnju u hrvatski narod, obezvrediti ona pobjedu koju je hrvatski narod teškom mukom u svom zajedništvu ostvario, a s ciljem ubaci tezu da su Hercegovci lopovi i rastoči hrvatski narod na Slavonce, Dalmatince, Istrijane, Zagorce, Hercegovce, da se počnu mrziti i da nema više tog istinskog zajedništva na kojem je Tuđman gradio, znači, hrvatsku pobjedu. Nakon toga, dakle, udarate na onaj stup na kome je stvorena hrvatska država, to je na branitelje. Da li na generale, da raslojite generale od branitelja, da branitelji počnu pričati kako generali nisu bitni, da generali se odvoje od branitelja i vode neku svoju politiku, a ne braniteljsku, i ne osjećaju taj zajednički problem koji imaju. Pa nakon toga na 100% invalide, a onda na udovice, sve sa ciljem unesi pomutnju i izazovi, znači, unutarnju jednu frustraciju da bi se ljudi bavili sami sa sobom, da bi počeli mrziti vlastitu državu koju su stvarali. E, neće nas na to navesti. Mi smo se istinski, široka srca i ljubavi, borili za svoju domovinu. Takva je kakva je, uredit ćemo je na dobrobit hrvatske djece, poginulih branitelja, jer je to naša obaveza radi 16.000 duša koje lebde iznad nas, od njihovih očeva, i mi koji smo ostali živi moramo dovršiti tu priču
i ja vam jamčim ovdje u ime svoje, u ime Hrvatskog generalskog zbora, u ime svih braniteljskih udruga, da smo u stanju sve to ispraviti, samo to želimo raditi na demokratski način i u tome ćemo uspjeti. Demokratski način su i prosvjedi, a ono što sam eto danas doznao i od čelnika udruge specijalne policije, gospodina Josipa Klema, i od ratnih udovica i ljudi iz HVIDRA-e, uskoro se, dragi gledatelji, a vi ćete znati to na vrijeme, priprema veliki, veliki prosvjed ispred Hrvatske radiotelevizije, koji neće biti samo braniteljski prosvjed, nego sve građanski prosvjed, koji će podržati neke građanske inicijative, poput inicijative U ime obitelji, koji će podržati brojne udruge vezane uz katoličku crkvu, studenti i još mnoge, mnoge, mnoge druge organizacije. Dakle, sve hrvatski, sve građanski prosvjed protiv ovakvog stanja na Hrvatskoj televiziji. Vidjelo se jučer kada je bila pres konferencija da su građani počeli spontano dolaziti. Naravno, nešto tako veliko i ozbiljno ne možeš se pripremiti u par sati, ali uskoro ćete biti izvješteni o tome, o pravom odgovoru, demokratskom, građanskom odgovoru na ovu svinjariju koju je upriličilo trenutačno vodstvo Hrvatske radiotelevizije. A sada idemo do Vukovara. Tema ove emisije je i porast četničkog ekstremizma u Republici Hrvatskoj. Već smo izvijestili jedino u Bujici, o tome šute mnogi drugi medije, a sve televizije, o velikoj policijskoj akciji kod Vukovara. U Trpinji je uhićeno 14 građana srpske nacionalnosti zbog pucanja iz automatskog oružja i bacanja ručnih bombi na pravoslavni Badnjak. Među njima su bili naravno i članovi Pupovčeva SDSS-a. A i neki policajci. I neki policajci. Svi su dakle uhićeni u osječkom zatvoru. Vidjet ćemo kako će se ponašati DORH. Jake snage MUP-a odradile su svoj posao. Pogledajmo prilog. Većina medija u Hrvatskoj prešutjela je senzacionalnu vijest iz Vukovara. Zbog bacanja ručnih bombi i pucanja iz automatskog oružja na pravoslavni Badnjak, vukovarska policija, potpomognuta interventnom jedinicom iz Nuštra, u Trpinji, hrvatskom selu s većinskim srpskim stanovništvom, uhitila je čak 14 osoba. To ništa novo, kao i svake godine. Znači, oni imaju čudan način proslave i Božića i Nove godine. I to smo mi upozoravali javnost Hrvatsku već godinama, da se tamo događaju čudne stvari i da se puca iz svog mogućeg naoružanja. U munjevitoj akciji jake snage MUP-a prvo su uhitile šestoricu građana srpske nacionalnosti, dok je osmero njih pobjeglo. Ubrzo je uhićenih šest druknulo bjegunce, pa je svih 14 Srba završilo u osječkom zatvoru. Meni je drago da je konačno hrvatska policija malo progledala i poduzela nekakve korake, iako čisto sumnjam da će pravosuđe odraditi ono što bi trebalo odraditi. Ja vjerujem da će ti svi biti oslobođeni i da neće biti sankcionirani. Zanimljivo je da je među uhićenima bilo i članova lokalnog ogranka SDSS-a, političke stranke koju vodi Milorad Pupovac. Znamo i sami da Pupovac i danas vuče jako važne konce u hrvatskoj politici. Iskreno, čudi me da i ovo nije zataškano. U Trpinji, Borovu selu, Negoslavcima i još nekim mjestima u okolici Vukovara, već godinama Srbi svoj Božić slave pucnjevom iz oružja koje su sačuvali još iz vremena okupacije. Milicija Ostoje Rankovića nikada nije poduzimala slične akcije, iako se pucalo i ranije. Upozoravamo non stop na to. Oni nam misle ono što su nam mislili 1991. godine. Da se to ponovi, što je se dogodilo 1991. Ja vjerujem da oni ne bi razmišljali ni sekunde i da bi sve ponovili i odradili i vjerojatno još više zločina napravili nego što su napravili. U Trpinji još i danas stoji kamen temeljac položen za izgradnju spomenika palim četnicima. U Borovu selu stoji spomenik poznatom koljaču Vukašinu Šoškočaninu. Lokalni trpinjski nogometni klub Sinđelić pokušao je na sam dan sjećanja na junačku pogibiju generala Blage Zadre dovesti Beogradsku crvenu zvezdu. A okupacija grada heroja slavila se u Bršadinu nastupom folklora. Gospod blagoslovi sve nas
koji smo došli danas ovdje, da se okupimo i da vidimo šta su to oni uradili. Naročito zanimljiva bila je ovogodišnja proslava Srpskog pravoslavnog Božića u Negoslavcima, selu pokraj Vukovara u kojem se i danas skrivaju zločinci povezani s Ovčarom. Šajkače i kokarde viđene su u dalju, a policajac iz Stenje koji je ponosno pozirao uz mladog četnika, u međuvremenu je izbačen iz sindikata. Sin policajca koji radi na graničnom prijelazu Bajakovo nataknuo je kapu s kokardom u Mirkovcima. Kriva je hrvatska politika što je dozvolila jednostavno da djeca srpske nacionalnosti uče drugu povijest. Oni uče da su se oni branili, da su oni bili u pravu i tako se i dan danas ponašaju. Od ranije su poznati slučajevi oskrnavljivanja spomenika Žanu Mišelu Nikolijevu i šaranja autobusa nogometaša Dinama. U oba slučaja počinitelji su djeca aktivnih policajaca, bivših milicajaca takozvane SAO Krajine. Najtragičniji od svih sigurno je slučaj Pajičić. Vukovarskog mučenika zatukao je Saša Sabadoš, također sin četničkog milicajca i štićenik notornog Ostoje Rankovića. Gospodine generale, što se to događa u Podunavlju, ali ne samo Podunavlju, jer o mnogim incidentima koji se događaju u Kistanjima, tamošnjem takozvanom manastiru Krka, na Banovini, na Karlovačkom području, području Gvozda, Siska, izvještavali smo u brojnim emisijama. Zaista, kada pobrojimo sve ove incidente, ispada da je riječ o nečem što je sustavno. Na sve je upozorila SOA još 2015. godine i u kasnijim izvještajima, gdje se zapravo između ostaloga navelo da se četničke grupe iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske intenzivno povezuju. Pa to nije za čudno ako se stručno pristupa analizi kakva je strategija srpske politike. Dakle, oni nisu, ili veliko srpske politike, oni definitivno nisu odustali od ideje Velike Srbije. Oni traže mehanizme i načine kako će to kroz povratak Srba aktivirati, kroz kulturna vijeća, kroz različite modele djelovanja i pobuđuju normalno četnički pokret da bi preko njega pokazali da su spremni i za onaj oružani poduhvat koji u konačnici mislim da nisu odustali od njega. Ja se nikad ne opterećujem i ne plašim šta to protivnik radi. Pitanje je što to mi činimo da bismo na tim prostorima operativnim radom obavještajno-sigurnosni sustav poduzeo mjere pa da se na vrijeme, znači, izvrši racija, pokupi to naoružanje, vidi ko su to nosioci takvih pobuna prekršajno ili kazneno, znači, pokrenu, a ne da čekamo prigode pravoslavnog Božića, obzirom da je to njihovo legalno pravo i svi normalni pravoslavni vjernici neka ga provedu u svom miru i blagostanju, ali sa ovakvim provokacijama nanose štetu ovi likovi i normalnim Srbima u Hrvatskoj, koje treba odvojiti od ovog četničkog pokreta i aktivnosti koji se događaju na ovakav način. Postoje i Srbi u Hrvatskoj. Konkretno navešću primjer Rade Dragića iz Slavskog polja kod Vrgin mosta, koji kao Srbin ima probleme od svojih Srba jer ne želi biti četnik i ima suprugu Hrvaticu. Dakle, i to pratimo što se događa, kako oni vrše pritisak na svoje. Dakle, da ljudi ne smiju od straha živjeti hrvatski život, nego mora ili postati četnik ili provoditi njihovu politiku. Drugi primjer je Milan Busić, lokalni četnik u području Topuskog, koji pokreće, znači, mladež u četništvo srpsko, napao policajku koja ima probleme zbog toga što se branila i proganja lokalne Srbe zato što ne žele slijediti njegovu politiku. Oko takvih stvari obavještajno-sigurnosni sustav mora brže reagirati, mora efikasnije djelovati, izolirati takve likove i izbjeći kontrareakciju koja može izazvati veoma opasne posljedice da se ponovo raspiri, ja bih rekao,
međunacionalna mržnja i dođe do, ajmo reći, oružanih sukoba na nekim prostorima. Tu bih određenu ulogu, i to ne nebitnu, treba odigrati i DORH. Međutim, ono što sam doznao kroz razgovore sa mojim izvorima u policiji, zapravo oni strahuju, oni su hitili tih 14 Srba i sad oni misle policija će odraditi svoj posao, predmet će doći na državno odvjetništvo, Pupovac će otići kod Cvitana i oni bi mogli biti pušteni. Što kažete na to? Da je državno odvjetništvo odradilo svoj posao u procesuiranju ratnih zločina nad Hrvatima pod četničkom kokardom, ja vam tvrdim da se ovo ne bi događalo u Hrvatskoj. Neistraženi ratni zločin, nekažnjeni zločinci koji šeću po Hrvatskoj, okuražili su se, da to tako kažem, u ovoj emisiji, dobili novu snagu i novi poticaj i poigravaju se sa dostojanstvom i hrvatskih branitelja i hrvatskog naroda. Ali jedno ću vam reći ovdje. Neka se ne igraju i ne pređu granicu, jer mi nismo još ni mrdnuli malim prstom. Niti braniteljske udruge, niti generalski zbor, ni bilo tko, da bi reagirali na ovo, očekujući da će institucije na čelu sa državnim odvjetništvom dovršiti posao kojim je zadatak, jer su plaćeni za to. Rane hrvatskih majki, hrvatske djece koje traže svoje poklane, ubijene, a ne kažnjene zločince, izazivaju novu mržnju i neko kao da s namjerom želi u hrvatskom narodu izazvati ponovo takvu jednu reakciju. Neka institucije promisle dobro i što hitnije reagiraju sa ciljem otkrivanja istinskih zločinaca nad hrvatskim narodom, a onda će i četnički ovi pobunjenici ili mladež, znači, biti obuzdana i stavljena tamo gdje im je mjesto. A što ako, recimo, hrvatska policija radi istrage oko Ovčare i drugih mjesta strašnog zločina nad Hrvatima, a onda državno odvjetništvo to pokušava opstruirati? Ali hrvatska policija ima zakonske ovlasti pokrenuti postupak i protiv određenih ljudi u državnom odvjetništvu, koji svojim nečinjenjem, opstruiranjem, pa ja bih rekao i razvodnjavanjem cijele priče, štete nacionalnim interesima hrvatskog naroda. Pa niko ni u državnom odvjetništvu nije svetac i nedodirljiv. Da ne postoji zakonska obaveza i njegova odgovarati pred hrvatskim institucijama ili hrvatskim saborom. Sad pozivam i saborske zastupnike koji svake godine daju suglasnost na rad državnog odvjetništva, što su učinili na čelu i s HDZ-om, da se pod lupu stavi sve ono što nije učinjeno. A davno je išao moj jedan prijedlog da se unutar sabora mora osnovati odbor za kontrolu rada državnog odvjetništva. To je jedino tijelo koje nema zakonsku obavezu, znači podnijeti izvještaj o svom radu, reći zašto nešto nije poduzelo i snositi posljedice za to. Dobro, podnose neku vrstu izvještaja. Ali to nije to. To je frizirano. Mora postojati odbor za kontrolu rada državnog odvjetništva, kao što postoji odbor za kontrolu rada SOA-e ili tako dalje, koji će ući u, neka to rade, znači, saborski zastupnici koji imaju pravnu ili odvjetničku kvalifikaciju, koji će procijeniti da li je državno odvjetništvo na vrijeme poduzelo nešto, ako nije, zbog čega i ko je odgovoran za to. Ono što je također zanimljivo, ja se sjećam, gospodine generale, to smo, ja mislim, i govorili već u jednoj emisiji, ali dobro mi je poznato, ušli ste među prvima sa svojim specijalcima kao zapovjednik Lučkog u Petrinju. Upali ste tamo među više tisuća belih orlova i drugih četničkih postrojbi. Imate iskustva u ratovanju s njima. Možete to usporediti tada kako je nastojala pobuna? Tada niste imali ni oružja, ničeg, golo ruki ste upali među tu bandu. Sada je ipak Hrvatska u nešto boljoj situaciji, da ne sad ne ispade da strašimo narod. Ne. Imamo svoje institucije, imamo hrvatsku vojsku, imamo policiju. Kakva bi sad bila situacija da dođe do nekih sukoba? Ne daj Bože. Ma ja duboko vjerujem u hrvatske institucije na čelu sa
Ministarstvom unutarnjih poslova, odnosno Sigurnosno obavještajnom agencijom, koja je u svom izvješću 2015. na jedan izuzetno kvalitetan način i napravila osvrt na porast četničkog ekstremizma među mladim Srbima u Hrvatskoj. Da ne kažem da imamo izuzetno sposoban izvršilački taj kadar kroz interventnu policiju, specijalne jedinice koje bi to riješile veoma lako i brzo i to nije više problem. Ono vrijeme je ono vrijeme kad se polazilo u demokratske procese u Hrvatskoj i kad je dio srpskog naroda iskorišten za manipulaciju od velikosrpske politike, tada je njihova koncepcija bila otimati policijske postaje po terenu, znači i na takav način onemogućavati funkcioniranje ustavnopravnog poretka Republike Hrvatske. Ulazeći tada među tih 4500 šešeljevaca koji su zbrda sišli u Petrinju, Bradonje s kokardama, ja sam sa 50 mladića imao jedini osnovni cilj, ne dozvoliti poniženje hrvatskog naroda i pokazati da ćemo tu u Petrinji zaustaviti liniju njihovog ekstremizma i ne dozvoliti širenje dalje, stvoriti preduvjete za razvoj novih specijalnih postrojbi MUP-a i formiranje hrvatske vojske i doći do, znači, promjene odnosa snaga. Oni su imali sve, mi nismo tada imali ništa, ali smo imali srce, ljubav i ideju za stvoriti hrvatsku državu. Danas kad imamo državu, ajmo je urediti institucionalno na način da ne treba nikog proganjati, ali kogod pravi štetu hrvatskim nacionalnim interesima mora imati posljedice za to. Bez obzira radilo se tu o Srbinu ili Hrvatu. Međutim, nismo kaznili svoje izdajnike i one ljude koji su napravili štetu hrvatskim nacionalnim interesima, pa ne kažnjavamo ni ove koji ponovo rade mržnju, znači šire netrpeljivost među narodima i na određen način stvaraju preduvjete za jedan možda još opasniji scenarij koji bi se mogao dogoditi. Da, ne treba plašiti narod. Ali smo zato pozatvarali Vladu Milankovića, kad već spominjete taj Sisak i Petrinju, Tomislava Merčepa, Mišu Hrastova, da ne pričam sad o 72. Kaznili smo sve svoje ljude koji su iznijeli težište borbe za hrvatsku državu. I danas se proganja hrvatske branitelje, sudi se po Bjelovaru, po drugim mjestima, samo zato što su istinski iz ljubavi išli boriti se za svoju domovinu. A puštamo ratne zločince, one koji su silovali, koji su počinili zločine, koji prkose hrvatskom narodu i evo šta rade, imaju arsenale oružja, a hrvatskim braniteljima se pretresaju stanovi i odnosi svaka puška. Na primjer, saborskom zastupniku Stivu Culeju. Tako je. Sjećam se jedne emisije u kojoj su gostovali naši ljudi iz Gvozda, koji su upozorili na ubojstvo dva mlada Hrvata, Alvina Horvatića i Dejana Vučkovića. To su Hrvati koji su došli na to područje iz nevolje, iz Bosne i Hercegovine. Ubio ih je, dakle, mladi Srbin, motiviran nacionalnom netrpeljivošću. Koliko čujem, provjerit ću kod vas, je li istina, vi to znate, je li itko adekvatno odgovarao za njihovo ubojstvo? Gospod Bujanac, moramo prije toga samo napomenuti, pod vodstvom Šešelja i četničkom kokardom istjerano je do 1992. godine 40.000 Hrvata iz Vojvodine, znači iz područja Srbije. Do 1992. godine istjerano je 160.000 Hrvata iz Posavine. Već 200.000 Hrvata je bilo pometeno da bi oni sad plakali kako je 400.000 Srba pomjereno iz Hrvatske. To je bio uzročno-posljedični postupak. To što se dogodilo njima, jer su čačkali i palili vatru misleći da Hrvati neće odgovoriti na to. Ovaj dio Hrvata koji je došao naseliti područje Banovine, Korduna iz muke svoje, jer su pomjereni sa jednog prostora dovedeni na ovaj krizni prostor da tu ojačamo liniju obrane, to je bila fantastična ideja i strategija pokojnog Tuđmana, Šuška, Rojsa i ekipe koja je to provodila. Danas proživljavaju novi progon, da se događa da načelnik općine Srbin iz Gračaca preko kanadske srpske firme uzima po 5000 eura hrvatskoj obitelji da je otprati na aerodrom i isprati u Kanadu.
jedan model, a drugi ako i ostanu, onda puštaju mlade, dakle ove četnike, novo komponirane, da kolju hrvatsku djecu i da na takav način izazivaju, znači, poremećaj među nacionalnih odnosa i prisiljavaju hrvatske obitelji za iseljavanje. Ja sam hodao po Gvozdu, bio na tim mjestima, ulazio u kuće tih obitelji nakon tih tragedija, ja pričam šta se događa gore konkretno. Ne živim politiku i život na Trgu bana Jelačića, nego znam kako živi i diše svaki hrvatski čovjek na tim prostorima. Hrvatska država mora odgovorno preuzeti odgovornost da prvo vratimo pod kontrolu prostor koji gubimo. Već arapske, znači, građani kupuju zemlju od područja, znači, hrvatske granice pa sve do Plitvica. Čija je to odgovornost? Mostaru i drugdje, sve kupuju Arapi. Prema tome, u nacionalnom strateškom smislu moramo se postaviti drugačije. Ovaj politički model Hrvatske je potrošen. Mi moramo tražiti nove snage koje će na novoj platformi graditi novu hrvatsku državu, neopterećenu ideološki ni lijevo ni desno, ali građenu na vrijednostima, na potencijalima, na prirodnim bogatstvima, na nacionalnim resursima, da pokrenemo i hrvatsku poljoprivredu i hrvatski turizam, ali da svakog hrvatskog čovjeka ostavimo na njegovom prostoru. Ajmo sad još malo do tog područja koje ja ne volim zvati Vrgin most, nego zovem Gvozd. Gvozd, tako je. Spominjali se to Slavsko polje. Ako me pamet dobro služi, iz povijesti sam učio da su tamo Titovi zločinci, partizani, 45. godine zajedno sa četnicima koji su obukli njihove uniforme, pobili više tisuća Hrvata u jednom tunelu nalik Hudoj jami. Tako je. Interesantno je da i danas glavni ekstremizam na tom području dolazi upravo iz tog Slavskog polja i da najjači ekstremisti zapravo operiraju pod plaštom Pupovca i SDSS-a. S druge strane, eto, u komunalna i druga poduzeća ne zapošljavaju se Hrvati, tjera ih se na odlazak. Tu, naravno, koketira i lokalni HDZ, zbog kojeg se to područje naziva dalje Vrgin most umjesto Gvozd. Nažalost, da, to je tragedija hrvatske politike, da morate ulaziti u koalicije s onim ljudima koji provode takvu politiku po terenu na štetu hrvatskih nacionalnih interesa. Da imam tu informaciju također, da postoji čak i ljudi koji su spremni pokazati mjesto gdje je otprilike oko 1000 Hrvata ubijeno 45. godine i zatvoreno u taj jedan tunel koji je bio šumski nekakav prolaz. Znači, trebalo bi vidjeti da li su hrvatske institucije obavještene o tome, da li su poduzeli išta, ako nisu, zbog čega, i da se formira jedna skupina ljudi koja će ići utvrditi o čemu se tu radi. Što se tiče štetne politike na tom prostoru, nažalost, mi nismo svjesni da gubimo dio prostora, gubimo svoje ljude sa tog prostora, otvaramo prostor nekim drugim strukturama i u nacionalnom sigurnosnom smislu stvaramo si ozbiljan problem da nemamo sigurnu situaciju 50 km dalje od Zagreba. E sad, da ne bi ispadalo da mi pričamo ovdje, dragi gledatelji, bajke, već sam govorio o emisijama, gospodin Lukić je malo prije govorio o progonu Hrvata iz Vojvodine, tako zvane. To se nastavlja i dalje. Vidjeli smo nedavno u Bačkoj kako se premlačuju Hrvati, ne bi li ih se opet natjeralo u strah i preseljenje u Hrvatsku. U Apatinu postoje kampovi za obuku mladih Srba. Mladi Srba. Ali iz Hrvatske mladi Srba. Tako je. Da se ideološki zadoji. Oni dolaze tamo, evo, pa ćete komentirati. Obnovili su crvene beretke, BIA operira po Vukovaru, izvoze, oni imaju tu crvenu zastavu, imaju tvornice oružja, izvoze, ne znam, svog Lazara u Pakistan, rade velike poslove, od Rusa dobivaju naoružanje i tako dalje i tako dalje. A vrh toga je zapravo nešto o čemu se rijetko govori u našim medijima. Vidio sam to na Hop portalu. U Srbiji, dragi gledatelji, postoji još uvijek biro krajine koje financira
Postoji vlada, vlada Krajine u izbjeglištvu. Dakle, to je biro Krajine, zapravo tako se zove, a to je vlada u egzilu takozvane SAO Krajine, financirana od strane njihove srpske vlade i Vučića, predsjednika. Prema tome, oni imaju vladu u egzilu i kad to sad spojimo sa svime ovime što se događa u Hrvatskoj, što dobivamo, generale? Pa dobivamo jednu sliku da, ono što sam na početku rekao, ne odustaju od svoje ideologije i koncepta Velike Srbije, jer objektivno stvaranjem Hrvatske države oni su puno izgubili, obzirom da su bili privilegirani, da su kontrolirali sve segmente društva, od vojske, policije, financija i tako dalje. Oni još uvijek su zadržali kontrolu nad financijskim institucijama Hrvatske, nad medijima, pa evo ovo što se događa na HRT-u je potvrda da još uvijek Aco Vasiljević preko svojih kadrova kao šef KOS-a upravlja sa HRT-om, iako je na umoru, čujem. Ali pokazuje i našu nesposobnost da napokon, znači, počistimo teren svoj od onih struktura i ljudi koji su napravili štetu hrvatskim nacionalnim interesima. Dakle, vi smatrate da nije problem u Beogradu, ne, u Zagrebu, nama, je problem. U Zagrebu. Tako je. Problem je u nama i nesposobnosti našoj da unutar sebe stvorimo one snage koje mogu preuzeti odgovornost da vrate dostojanstvo i ponos hrvatskom narodu, ali istovremeno da uspostave takav pravno-sigurnosni sustav koji će eliminirati protivnike i otvoriti prostor našim gospodarstvenicima, ljudima koji žele opstati ovdje, raditi, a ne da protjerujemo vlastiti narod i ostvarujemo zapravo njihovu politiku čišćenja i novog egzodusa koji nam se događa. Tu ne smijemo zaboraviti ni seljeništvo, no ajmo sad vidjeti, dragi gledatelji, kako taj srpski ekstremizam zapravo živi, mogu to slobodno tako reći, naročito i u Istri. Čuli smo sad šta se u prilozima, šta se događa na vukovarskom području, od gospodina generala što se događa na području Banovine i tamo karlovačkom području, području Gvozda i tako dalje. Sada da vidimo kako su namjeravali ekipa iz takozvane zajednica Srba u Istri proslaviti njihovu novu godinu sutra. Da vidimo, evo, kako su je namjeravali dočekati. Morbidno omalovažavanje hrvatskih branitelja ponovo eskalira u Istri. Naciju je doslovce šokirala najava tamošnje zajednice Srba koji su na doček pravoslavne nove godine pokušali dovesti omiljenog srpskog pjevača Boru Drljaču. Drljača poznati i po nastupima u okupiranom Vukovaru nakon 18. studenog 1991. godine, a dobar dio njegovog repertoara svodi se na veličanje četništva. Zato je ustupanje Doma hrvatskih branitelja za doček srpske nove godine uznemirio naše veterane ne samo u Istri, već i u cijeloj domovini. Nikakve Drljače, nikakve Cece kod mene ne bi pjevale. Pritisnut reakcijama ratnih veterana i nakon poziva iz Ministarstva obrane, čija tvrtka Pleter upravlja Domom hrvatskih branitelja u Puli, kontroverzni IDS-ov gradonačelnik Boris Miletić otkazao je nastup Bore Drljače. Grad Pula se ograđuje od nastupa glazbenog izvođača Bore Drljače, čiji se koncert u organizaciji zajednice Srba u Istri treba održati u sklopu proslave dočeka pravoslavne nove godine 13. siječnja 2018. godine. Lijevo-jugoslavenski gradonačelnik Pule i Drljačini menjak Bora Miletić pokušao se PR manevrom izvući iz neugodne afere, iako je upravo on dao veliki doprinos u dovođenju izvođača iz Srbije.
Naime, iz plakata kojim zajednica Srba u Istri najavljuje novogodišnji dernek uz Drljaču, Snežanu i orkestar Ive Novakovića, jasno je vidljivo da je pored Istarske županije i Pupovčeva SNV-a pokrovitelj pevaljci i pevačima upravo grad Pula. Ko je dao, zašto je dao i koje on pjesme pjeva, to sad bi mogli uputiti pitanje na više adresa u Hrvatskoj. Kao što je pitanje nastupa onih koji su već veličali četništvo po Vukovaru, pjevali četničke pjesme, tako i oni koji žele snimiti neke filmove kada su u pitanju ponižavanja Domovinskog rata, hrvatskih branitelja, članova njihovih obitelji. Medijski su u Drljaču trebali promovirati Glas Istre, Radio Pula i lokalna TV Nova. A nakon što je objavljeno da lik ne može pjevati u Puli, otkazan je cijeli doček. Navodno, organizatori zajednice Srba u Istri nisu uspjeli prodati dovoljno ulaznica kako bi napunili bivši dom JNA, iako već okolo šire laži o ugroženosti i govore da im je zbog otkazivanja Drljača i tobožnje netolerancije upropašten cijeli projekt. Gospodine general, evo pojasnit ću našim gledateljima kako se zapravo Bora Miletić htio izvući iz priče o Bori Drljači. Drljača je već nastupao u Istri i tada se nisu IDS-ove vlasti nimalo ograđivale od njega, nego je sada došlo do skandala jer zbog zauzetosti okolnih hotela nisu imali gdje drugdje dobiti prostor, pa su na prevaru pokušali u Domu hrvatskih branitelja. Kada je tvrtka Pleter sa gospodinom Marekovićem na čelu saznala da će se to dogoditi na području, dakle, zapravo u Domu hrvatskih branitelja, oni su iz MORH-a zvali i negodovali i praktički loše išla i prodaja karata. Koncert je zato otkazan. Međutim, Miletić kaže sad ja sam otkazao koncert. Ne znam je li mu to savjetovao novi savjetnik našeg premijera za PR, a njegov prijašnji savjetnik Krešo Macan. Međutim, eto, ja im ne dopuštam da zavaravaju narod. Pustili su već Drljaču u Istri i nisu se ograđivali od njega, nego tek sad kada je trebao morbidno nastupiti u Domu hrvatskih branitelja. Što ćete nam vi reći? Velikosrpska politika je možda u Hrvatskoj najjača u Istri. Tamo imaju 4 odvjetnika koji odlučuju Srpska, koji odlučuju ko ide u zatvor, ko izlazi iz zatvora. Sve kontroliraju od gospodarstva do drugih procesa u Istri. Dakle, tamo kao da hrvatska država ne funkcionira. I neprekidno se mičemo od toga. Radost je da je novi načelnik policijske uprave u ovoj preslaganju ove kadrovske priče u MUP-u, koja je, ajmo reći, ohrabrujuća, jer su na čelna mjesta postavljeni ljudi koji znaju svoj posao, koji su prošli Domovinski rat, koji su izrasli u AT Lučkom. Dakle, posljednji zapovjednik AT Lučkog je novi načelnik policijske uprave dole. Ja duboko vjerujem da će u sigurnosnom smislu to zaista dobiti sasvim novi štih jedan. S druge strane, ta jedna ideologija velikosrpstva je samo manifestirana sad kroz Boru Drljaču, ali ona se provodi kroz funkcioniranje institucija u Istri, od županije do grada i drugih. Ja tvrdim da je dole ugrožen hrvatski narod, ne srpski. I vidite kako su silno poduzeli sve da Thompson ne bi slučajno održao koncert u Istri, ali Boro Drljača može. Jer iako je potpuno neukusno uspoređivati. Neukusno uspoređivati. Thompson je nacionalni, ajmo reći, ponos u jednom drugom obliku. Nikada nije na takav način išao vrijeđati ili omalovažavati druge. Ali ovdje je potvrda samo da Hrvatska u potpunosti ne kontrolira svoj prostor. Kako se to može dogoditi da jednom hrvatskom izvođaču, dakle, neko kaže ne možeš održati koncert u Istri? Da, tko je taj Miletić, tko je taj IDS, tko su ti, kako bi ih Kajin nazvao, lopovi, da uopće mogu to određivati? Kajinu i takvim momcima treba dati podršku Istri, oni pokušavaju Istru vratiti u okrilje hrvatskog nacionalnog i ponosa i poštovanja. Ima dole istinski hrvatski Istar, Istrijana, koji su se borili za domovinu Hrvatsku pa i u Vukovaru. Dakle, takvim ljudima treba ojačati pozicije i graditi nove odnose u Istri. Međutim, nažalost, takvi ljudi su pometeni od institucija Hrvatske države i gurnuti negdje, znači, u zapečak. I za kraj, samo kratko mi komentirajte
kada je dole išla hrvatska predsjednica i kada je onako ružno izviždana, imali smo informaciju smo kasnije dobili da su to bili zapravo upravo ovi tako, koji slušaju Drljaču, ali tako. Tu su zakazale naše službe uz dodatak da je nimalo slučajno izviždana, dobivala je upute mobitelom od profesionalna narikuša, dobivala je upute mobitelom, dobila je novce kada će vrištati. Vrištali su baš kada je predsjednica govorila o pozitivnoj ulozi katoličke crkve u upravo tom očuvanju hrvatskog identiteta i istine. Još jednom potvrda da naš sigurnosno-obavještajni sustav koji je zadužen za sigurnost predsjednice nije odradio svoj posao kako treba. Dakle, prethodnica je morala jasno kontrolirati sve informacije, imati iz sjedišta dole službe. A druga stvar, i predsjednica mora na određen način ojačati svoju poziciju sa umirovljenim generalima, ljudima koji bi trebali ići s njom na takva događanja. Pa da vidimo ko bi onda u toj dvorani poduzeo tako nešto, ja vam tvrdim da bi reakcija bila sasvim druga. Ali ako idete sami sa djecom, u sve poštovanje tih mladih ljudi, treba instalirati i pozicionirati ljude koji su bili temelj stvaranja Hrvatske države, ojačati sve institucije na taj način i čvrsto jasno reći ovo je naša zemlja i mi ćemo je graditi na ponos hrvatskog naroda. Gospodine generale, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima. Za kraj, evo, čujem iz režije mi javljaju preko ovih naših sjajnih komunikacija da Hrvatska vodi protiv Srbije. Još jedna oluja u sportskom smislu, u splitskoj areni. Nadamo se i konačnoj pobjedi. I emisiju ću završiti uz pozdrav opet našim Hrvatima u Australiji, ovoga puta u Adelaidu. Prošli puta smo pozdravili Kamberu, pa sada pozdravljamo i Adelaide. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na pozornosti. Doviđenja.